Ja, Siniša Labrović, rođen u Sinju 12.2.1965. Ovime izjavljujem da sam dana 30.4.2021. u 12 sati u Splitu na peristilu u formi Redimejda realizirao spomenik Željko Kerum, Željku Kerum. Željka Keruma proglasio sam spomenikom samome sebi i od tog trenutka Željko Kerum kao takav, kao i sve što Željko Kerum učini, postaje dio spomenika Željko Kerum, Željko Kerum, te baština hrvatske i svjetske umjetnosti. I u stvari upravo se baziram i fokusiram na radove koji se negdje direktno upliču u život, koji nisu materijalni, koji se jedino mogu dokumentirati, u stvari koji na neki način kreiraju i oblikuju život i stvarnost kao neko, kao umjetnost, a ne proizvode nekako umjetnički proizvod, kulturalni proizvod, materijalni.